Žene su prije poroda, znači kad slušaju o dojenju kroz trudničke tečajeve, više skoncentrirane na sam porod i razmišljaju o porodu više nego o dojenju i dobro je da čuju informacije o dojenju u trudnoći, međutim vidjela sam kroz rad na SOS telefonu da mnogima fali ona podrška nakon poroda vezana za dojenje. Projekt vode rodine savjetnice koje mi smo inače sve savjetnice na SOS telefonu, tako da smo se što se tiče znanja o dojenju dovoljno educirale edukacijom za rad na telefonu. Cilj nam je između ostalog i pružiti mamama podršku, informaciju, emocionalnu potporu i znači biti im tu. Pomoć pri dojenju može vam pružiti patronažna sestra i djetetov pedijatar. Problemi u dojenju znaju biti veliki. Počev od djeteta, jer djeca nisu sva ista, ne traže jednako obroke, neka se brzo umore, neka su ljenija za papati. Dojke u rodilištu 2 do 3 dana, tek laktacija započinje. Problemi su zastojne dojke, problemi su osjetljivih bradavica, eventualnih iragada na bradavicama. U svemu tome će patronažna sestra toj majci pomoć sa svojim savjetima i načinima kako uspješno dojiti i osigurati najoptimalniji razvoj za svoje dijete. Treba li vam pomoć hitno, dok ste kod kuće, ili ako vam trebaju samo riječi podrške, nazovite SOS telefon za dojenje. Na njemu rade educirane savjetnice za dojenje i s njima možete detaljno proći svaku svoju nedoumicu, strah ili problem. Nekad je za rješenje potrebno samo malo, no slučajevi mogu biti vrlo različiti. Nema općenitog rješenja za sve probleme. Zato je najbolje da razgovarate upravo s nekim tko ima puno iskustva i znanja o različitim problemima i mogućnostima njihovog rješavanja. Također je neke lakše probleme moguće riješiti i kroz roditeljski forum na internetu, pod uvjetom da je nadgledan od stručnjaka za dojenje. Biće nam drago ako ste kroz ovaj film vidjeli dojenje kao svoj izbor i ako smo vas uvjerili da možete dojiti i uživati u svim dobrobitima dojenja. Nadamo se da vjerujete da sami ili uz pravu pomoć možete riješiti svaki problem s dojenjem. Želimo vam puno sretnih trenutaka s vašim djetetom. Uživajte! Hoćeš nam reći kako je to mlijeko? Slatko je. Slatko je. Slatko mi je. Slatko ti je? Kako mi je ukus? Moja većinka.